Lijepi pozdrav svima koji gledaju ovaj video. Prvo se želim zahvaliti znači Janku Brkiću koji je odstupio Korg PA5X za snimanje ovih videa i vama se želim zahvaliti koji ste prisutni na kanalu. Znači snimat ćemo video, u stvari snimat ću videa za kako se u biti sve radi na petici i kako se u biti može raditi vlastiti set, kako se mogu importirati zvukovi iz seta, kako možete sve, znači vezano za klavijaturu, tu ću objašnjavati znači još i ne u ovom videu sad, ali u narednim videima, znači kako se radi sa matrix sekvencerom, kako se radi sa kaosom, kako se radi sa jukeboxom, kako se radi sa songbookom, kako se u biti radi sa mikrofonom, znači presetovi, znači sve će biti na kanalu, zato je dobro da ako se niste pretplatili da se sad stisnete subscribe i da se pretplatite na ovaj kanal kako bi, i znači imate tamo onaj pretplate ispod zvonce koje da možete pritisnuti i onda svaki put dobijete obavijest, znači ili nekakvu poruku da je video izdan. U ovom videu ću ono što je najbitnije, znači za sam start pokazati vam neke stvari kako u biti možete neki set koji je već učitan, znači to vjerovatno i pretpostavljam da više vas će raditi na tom principu da je već ima nekakav set i zvukove unutra, kako u stvari može se to posložiti i kako to možete preraditi da vam to odgovara, znači trenutačni set. Kažem, poslije ćemo u drugim videima objasniti kako možete importirati samplove da posebno, znači kako u stvari se slažu novi zvukovi i kako u stvari se dodaju ritmovi, kako se izrađuju ritmovi, znači u smislu ovoga dijela tu što je sad trenutno na ekranu, znači vezano za Creator Boot Style, za Recording Studio, Audio Recorder, Sampler Editor, znači kako se ubacuje u biti sample, kako možete snimiti svoje samplove, znači kad radite direktno sa samplerom i takve stvari, znači ne samo sampliranje izvana i tako dalje. Tako da velim, bit će dosta korisnih stvari. Videa će biti dosta kratka, svaki od njih, tako da u stvari bude vam lakše to pratiti, pa ću često izdavati videa, ali više izrezaka, da u biti imate svaki odijeljeno, kako ne bi poslije morali tražiti sve skupa po internetu i to. Ja ću svoju kameru maknuti jer mislim da vam nisam zanimljiv, možete pratiti doslovce što ću raditi na klavijaturi, znači iz perspektive kamere. Ja ću to složiti nekako tako da u stvari vi vidite doslovce sve što pritišćem prstima, da ne bi poslije ispalo da ne možete to uhvatiti ili vidjeti. Znači prvo što u stvari kad ovu klavijaturu čitate nekakav set, morate znati da ga trebate konvertirati, znači imamo file i tu možemo u stvari vidjeti setove koje već imamo na disku ili koje imamo na stiku. Kad piknete stik unutra, onda će se on tu pojaviti, znači na ekranu. Ako imate set od četvorke ili nekakav drugi, onda ćete u biti svaki put kad pritisnete na nekakvi set od tih koje ste u biti od četvorke set, znači da ima nastavak točka set, njega možete tu konvertirati i on će vam se pojaviti tu, a ta opcija za konvertiranje znači će vam se sama pojaviti jer klavijatura ne može očitavati ako nije konvertiran set iz četvorke, znači u peticu, ona sama konvertira set i onda ga u biti možete kasnije kao KST učitati, znači onda vam se opcija load otključa, to znači da kad stisnete neki set, idete na load, u biti onda ga možete očitati. Load je u biti očitavanje setova, znači imamo, vidim da vidite dosta to čisto. Save je u biti da možete spremati set, klavijatura će vas pitati gdje spremate. Copy da možete neke failove kopirati recimo sa stika na znači nazad, recimo tipa izaberete file, stisnete copy
i onda stisnete na drugi disk koji želite kopirati i stisnete paste, u biti onda se to prekopira, vidite, znači sa jednog mjesta na drugo mjesto. Onda imamo cut, rename, delete, znači delete u biti briše file koji ste izabrali, to znači ovo je recimo rename, možete promijeniti ime ako želite da se nekako drugačije zove. Onda imamo opciju delete, ako ga želite obrisati, klavijatura će vas pitati da li želite brisati, potvrdite. Ako hoćete selektirati sve u jednom folderu, znači da vidite recimo više stvari, možete stisnuti select all i on selektira sve i onda ih možete naravno kopirati ili brisati ili tako dalje. Možete kreirati također i novi folder, recimo kao što je sad ovdje na stiku, možemo kreirati neki folder koji ćemo kasnije spremati, recimo samplove, damo mu ime, recimo samplovi i ok, i spremimo to. Znači vidite, on u biti kreira folder samplovi i to je na stiku. Onda imamo unprotect i protect ako imate zaštićene ili matrice, to znači recimo MIDI može nekad biti zaštićen u smislu read only, to znači da može samo čitati. U to možete onda stisnuti unprotect i onda u biti ti failovi se selektiraju svi, kao prvo select all, i onda stisnete unprotect i ti MIDI će se maknuti protekciju ili ih možete opet zaštititi, to znači da ako ne želite mijenjati, ako ih želite da budu fiksni, znači da se ne mijenjaju, onda stisnite protect i te failove ćete zaštititi da se ne mogu mijenjati. Imate format, to je formatiranje ovoga stika i tako dalje. Onda imamo object info, znači ako se radi o nekakvom failu koji je na recimo trenutno tu, onda imamo ako stisnete recimo na bilo što od toga, uvijek ćete vidjeti znači system info verzija, to je znači koja je verzija softvera u klavijaturi, ili object info, znači ako je vezano za koliko recimo jedan set ima u gigabajtima ispod i gdje se nalazi. Znači to je, vidite i da nije zaštićeno, znači unprotected, ima 1747 failova i 70 foldera. To je vezano za ovaj set unutra. Što se tiče sad pojedinačno, vi možete ulaziti u bilo koji od tih foldera, znači koji se nalazi u setu. Znači ako uđete u stilove i imate neke stilove već unutra, onda vidite da recimo možete ući i u folder direktno i opet imate tu stilove i odatle možete uzimati pojedinačno i učitavati. Znači klavijatura će vas pitati da stisnete recimo load, mjesto gdje to želite spremiti. Znači ja to ne želim u user 1, nego ću staviti recimo u dvojka i stisnut ću load. Znači ova pjesma bi trebala biti u folderu dvojka, znači u podstyle. Znači uđemo u user dvojka i u biti samo tražimo naziv koji smo stavili, ali mora biti znači po ovom sortiran, znači po slovima. Ovo znači izađemo iz toga, selektiramo, imamo znači ako smo pogrešili opciju delete, to znači da možemo brisati to mjesto prazno staviti. Sad ako gledate set sam po sebi, znači ako vam nešto u tom setu ne valja, onda možete to uvijek obrisati na ekranu, znači stil, i on će nestati. Znači u smislu stila, ako brišete stil, ako možete kompletni folder obrisati, to znači tu trubači, recimo ako stisnemo delete, vidite, on će tražiti da brišemo znači cijeli folder gdje piše trubači. A isto tak možemo napraviti novu banku koja će se zvati nekako drugačije, znači ne mora se zvati dvojke, recimo može se zvati, neću sad napisati rumbe, jer ne znam, mislim da nešto već slično i postoji u setu, ali recimo mogu staviti svoj folder u koji ću stavljati recimo neke stilove, znači nazvat ćemo ga Asterix i stisnut ćemo OK i ponovo potvrditi, znači sad će se na toj listi pojaviti gore Asterix, vidite i prazan je.
I u tom folderu, znači gdje se nalaze stilove, želim očitati nekakve ritme, znači stisnem file i uzmem recimo user 3 i kompletni user, stisnem load i izaberem asterisk i u taj folder ću učitati te ritmove koji su tu. Znači ne želim sve kopirati cijeli set, nego želim samo taj dio iskopirati u stil, znači asterisk, vidite, i sad su ti ritmovi unutra. Znači kreirao sam sam sebi folder, pošto već tu postoje, i u taj folder sam strpao ove sve ritmove. Sad, stvar je o tome što ovi ritmovi ne spadaju u ovaj set, bar se nadam, da vidimo samo malo, vratit ćemo se nazad, u stvari ovi spadaju, jer su iz istog seta, moja greška, ali ako čitamo iz nekog drugog seta, znači ako napravite grešku tipično kao što sam sad ja, ali praktički nije ni greška, nego ću vam pokazati u isto vrijeme kako možete obrisati to što ste napravili. Znači stisnemo style i ove tu ritmove, znači ne cijeli folder, nego ritmove ćemo stisnuti, vidite uvijek je selektiran jedan ritam, tako da klavijatura zna o čemu se radi. Ako selektiram samo folder, onda će ona smatrati da želim brisati folder. U ovom slučaju, ako selektiram recimo bilo koji ritam i stisnem select all i stisnem delete, onda će ona obrisati sve te ritmove koji su unutar tog foldera, vidite. Znači nisam praktički sam se oslobodio to mjesto. Isto tako možete bilo koji od ovih brisati na isti način. Recimo idemo nazad, znači stisnut ćemo file, izabrat ćemo drugi recimo set i ući ćemo u style i tu ćemo izabrati nekakve. I sam opet ušao u isti, sam malo. Recimo ući ćemo u ovaj style. Nemojte me pitati za ove setove koji su unutra, jer vjerovatno vam neću poslati, mislim to je glupo da ja nečije setove šrarim. Dvojke, begini, folk, recimo uzet ćemo beat folk i sad tu ima nešto malo ritma, nije bog zna što. Recimo idemo gledati neku banku koja je veća, možda negdje ima više, nešto slabi set, ali nema veze, ali očitat ćemo bilo koji, recimo baš ćemo uzeti begin i stisnemo select all, znači možemo copy paste napraviti, znači recimo principa copy i odemo tamo. Ja neću sad namjerno čitati begin, nego ću vam pokazati kako biti možete ovdje, znači u setu, vidite, iskopirati to na taj način. Znači vidite, to ne može, znači ne dozvoljava klavijatura to, ne znam zašto, to je malo čudno, kompjutera to ide ali recimo možemo znači stisnuti na begin i učinit ćemo load i izabrat ćemo onaj folder asterisk, stisnemo load, znači ti ritmovi će se iskopirati u ovaj asterisk, znači to. I sad imamo tu pjesmu, međutim što se događa? Sad ta pjesma ne svira, pošto nije iz istog seta, ti instrumenti nisu postavljeni kao što su i kod onoga. Znači sad kad to pustite play, vrlo vjerojatno to neće raditi kako treba i sad tu u biti što trebate raditi. Već na ovom ekranu možete u biti izabirati pojedine trake, smanjivati, pojačavati. Ovdje sa strane imate pad keyboard, znači da možete izabrati kad stisnete style, da vam se pojavi ovdje na ekranu u biti dijelove stila, znači gdje se što nalaze, što je u stvari drum, što je perkusija, što je gajde, ovo je u stvari bas i tako dalje i tako dalje. Vidite, tu je sad sve nešto krivo postavljeno. Znači, gajde uopće nisu bas, nego bi trebalo biti bas. Sad, kako to promijeniti? Stisnemo tipku menu i idemo u mikser. Znači da u mikseru to sredimo. U mikseru imamo vrlo jednostavnu stvar. Gore možemo izabrati instrument. Imamo, znači, kako se zove instrument, imamo njegov MIDI broj, imamo pan, imamo volumenski, znači gore dole. Izaberemo, znači, instrument, pošto je ovo sad se radi o DK, nekakvom drum kitu. Znači, možete slušati, stisnuti play i u isto vrijeme slušati što od vašeg ovog tu dijela paše. Ako ne paše, možete staviti isto tako i tvornički
Znači izabirate bilo koji drum kit koji vam odgovara i stisnete exit, znači da se vratite nazad, i isto tako i bas. Znači ja ću sad postavljati u biti boje koje se nalaze u tvornici, zato što ja ne znam trenutno šta u stvari u ovom setu je i kako u biti set reagira. I to je najbolja stvar, da u biti kad radite nešto, da u stvari prvo postavite tvornicu i vidite da li drum kit odgovara i da li je u smislu oktava bas na pravom mjestu. Znači to dvoje u biti je bitno. Znači to možete provjeriti vrlo lako, stisnete solo i kad slušate onda možete vidjeti da li je to dvoje u redu. Ako je mapa samog bubnja promijenjena, onda vama treba bubanj koji svira, znači ovaj stil, i taj bubanj trebate očitati u klavijaturu. E sad, kako u biti to ide? Znači isto tako se radi za sve instrumente, i perkusije, i gitare, i bilo što da je u ovom ekranu gore nešto drugo, vi morate znati da ovaj stil u biti ima svoje instrumente u drugom setu. Znači ako vam ne odgovaraju ove vaše koje ste vi postavili. Kako to možemo sad u biti zamijeniti? Znači mi trebamo u biti drum kit koji nije među ovim tu našima. Znači mi smo ovo sve tu pretražili i nigdje nismo našli nijedan bubanj koji bi tome odgovarao. Da bi to zamijenili, znači imamo set i vratimo se nazad u setu i idemo pod sound i uđemo u njegov drum kit, znači u DK, i tu vidimo sve bubnjeve koji su vezani za taj set. To znači isto tako i za onaj stil. I sad vi ne možete znati u stvari koji bubanj tu točno svira, nego možete u biti ili očitati sve, ili možete dio usera, ili kako god hoćete. To je vaša stvar, znači individualna. Da li možete, recimo princip ovoga, možete očitati, recimo imate program koji se zove Music Studio, recimo od Sofeha, i s tim programom možete točno vidjeti u biti u kojem stilu je upotrebljen koji bubanj. I to je vam je najlakše, zato što tamo možete pritisnuti na bubanj i desno će vam se u ekranu pojaviti koji u biti stil svira i koji bubanj je u tom stilu. Znači to je u biti najbolja opcija, taj Music Studio program. Ne znam da li ste upućeni, ono u stvari se može naći na internetu i to, malo vam je problem kod registracije, ako baš i ne znate možete se meni obratiti, ali recimo princip kako to funkcionira, evo to vam je taj program, znači, i pogledajte se vrlo jednostavno kako možemo doći do nekakvog saznanja gdje u stvari svira koji instrument ili bubanj. Znači ovdje ćemo selektirati sve, ćemo izbaciti van i ostaćemo samo drum kit, i kad stisnemo drum kit, u ovom slučaju sad nećemo moći, morao bi imati otvoren set da vam to mogu pokazati. Znači očitat ću bilo koji set brzinski. Nemojte zamjerati što sad moram to raditi, jer stvari o tome da vam to moram pokazati, jer u stvari isto najlakši način kako možete to u stvari iz dva seta sklapati jedan, ako ne radite OPA Manageru, ako radite isključivo sa klavijaturom ili što. Znači idemo na instrumente, izbacit ćemo sve koji su tu, samo stavim drum kit i onda imamo ovdje opciju nešto su promijenili u programu, toga nije bilo prije. Use it in bi bilo obično pisalo, evo ga recimo kao kod ovoga, ne piše kod svih, ali kod ovog piše, se često vjerojatno koristi, vidite da ovdje baš i nema nešto stilova u ovom setu, to sam ja bez veze izabrao, ali uglavnom piše, znači stil koristi u endingu ovaj bubanj. Znači taj bubanj u biti možemo vidjeti što, tako i recimo kod ovog setova. KST set kad očitate, vidite ovo je jako loš set koji sam očitao, KST set kad očitate onda možete doslovce vidjeti sve, jer
Brate mili, ovo stvarno gnjavaža. Ja vam pokušavam to sve nešto na brzinu snimiti jer znam da nemate živaca dugo gledati video, ali je stvar o tome da neke stvari morate znati da bi mogli uopće raditi sa klavijaturom i da vam to bude jasnije. Isto tako, ako imate PA Manager, možete vidjeti koji bubanj vam je na kojoj traki. To je još recimo bolja solucija, ali isto je tako i ovo. Jer kad stisnete na stil, onda vam točno pokaže u tom setu koji stil koristi šta. Da li koristi nekakav bubanj ili ne. Evo recimo vidite ovdje sad, ako gledamo ovaj percussion kit, u biti na desnoj strani vam pokazuje točno gdje se koristi, znači u kojem stilu i u kojem filu i doslovce sve. Znači u u ovom stilu koji je ovdje, a kad duplo pritisnemo vidimo da je otvorio odmah stil gore, znači 70 gitara pop i tu je koristio ove perkusije, znači naziv percussion kit. Tako možete vidjeti, znači za svaki set koji je ajde baš da vidimo neki koji nije standardni, znači da je njegov, evo recimo tipa Honey, to je ovaj tu ritam, i u tom ritmu se koriste perkusije, znači koje se zovu Nashville XP1. Znači u tom principu, kao što sad tu piše, točno možete znati šta u stvari gdje je u setu. I u ovom smislu, znači kao što je sad ovdje, isto recimo ako imate sad specifičan drum i recimo koristi se DK2, ali recimo Sikijev bubanj, i sad to želite očitati, morate ići na izaberete taj bubanj i onda stisnete load, izaberete mjesto u vašem DK, znači gdje ga želite spremiti 1, 2, 3, 4 i znači morate ga na listi izabrati, prazno mjesto, recimo tu ćemo ga staviti, točno pikiramo, znači 9K u user DK1, load. I sad gledajte, on je očitao taj bubanj i onda idemo ovdje, znači user DK1 i na 9 je bio, zvao se nešto sa Sikijem, ovdje je malo to pomaknuto, znači nije kao tamo, ali uglavnom trebate ga naći. Sike ili DK2, ne znam da sam stvarno stavio, ajmo provjeriti. DK2 Sike drum kit load, bože moj, sad ćemo user DK2 recimo ćemo staviti ponovo, ali Sike četvorku, user DK2 osmica. User DK2, znači vidite, tu se malo zbrni, Sike drum 4, evo ga tu je, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kao što je tamo pisalo, znači na 8. mjesto je ovaj spremljen. I kad se vratite nazad vidite da je on postavljen, to znači da će on sad u ovom stilu tu raditi. I ako ste 100% sigurni da je to taj kit, onda on mora pasati, znači isto tako je i za bas. Sad ja radim raspored i odlučujem o tome gdje se što nalazi u useru. I ako sad ja kopiram stil odavde iz ove banke i stavljam u neku drugu banku ili oslobađam znači mjesto u ovoj, znači ovdje stisnem copy, a odem ovdje i stisnem paste, zašto to ne radi, copy begin i tu stisnemo paste, baš ne voli me. Evo ga, sad je tu, znači vidite, sad sam zamijenio u biti odavde i stavio sam ga ovdje, iskopirao, ovdje ga mogu obrisati, to znači da sam ga premjestio. I sad to mjesto mogu opet popuniti sa drugim. Kad gledamo ovako, znači što smo, bez obzira što smo mi promijenili ovdje mjesto gdje se on nalazi ovdje u folderu, stvar je u tome da je instrument nije išao sa njim. To znači ono što sam ja postavio bas, drum, u stvari nije išao sa njim zajedno i kopirao se na isto mjesto. Sad, zašto je to sad se dogodilo? Zato što nismo stisnuli gore save style. Znači moramo paziti da kad završimo da stisnemo save, potvrdimo znači da ova promjena bude spremljena
u ovom smislu. Samo malo. Izvinjavam se zbog toga jer trebamo spojiti mobitel, ovo čudo koje snima na USB na kompjuteru. Znači, kopirali smo i premjestili smo. Sad, ono glavno, kad mi recimo taj sad stil kopiramo opet dalje, negdje drugdje. Ako stisnemo copy paste, ta promjena će se u biti isto prenijeti zajedno sa stilom. To znači da će taj stil, kad gledamo u mikseru, biti postavljen drum kit, siki. Ali ako ne spremite promjenu, onda se to neće dogoditi. Sad, kako u stvari to izgleda kad gledamo ovak, kopiramo te instrumente i ne znamo što se u stvari događa. Kako možemo vidjeti točno gdje se s nekim instrumentom nešto događa? Znači, stisnemo na keys, idemo recimo na neki instrument koji je u useru. Znači, i gledamo sad taj DK koji je ovdje. Znači, Siki drum kit. Ako postoji nekakva greška u tom drum kitu ili želite nešto smanjiti ili pojačati ili to, onda idete na edit toga stila, edit toga bubnja ili edit nekakvoga, znači promjenu nekakvog zvuka koji god je ovdje. Sad, te promjene koje u stvari se tu događaju, i to ću snimiti u sljedećem video, pa ćemo naučiti kako u biti tu nešto možemo obrisati i kako možemo presložiti, a da dolazi iz nekog drugog seta. Znači, u smislu kad radimo novi zvuk nekakav ili očitavamo neki zvuk u sampler i kako to izgleda kad je to u ovome, znači ovo je sad u smislu sample memorije, znači vidite pristup, kako je u biti pristup u sample memoriju. Znači, to je cijela lista svih samplova koji su u radnoj memoriji, ali samplova, znači što se tiče samplova, i ta lista, znači vidite, tu nemate nekakvih sad opcija da možete, samo je dovoljno da možete samo stisnuti u biti neki sample da ga vidite, ili sa shift, u stvari sa opcijom shift, kad držite ovdje, onda možete listati samplove, vidite gore dole. Tako da u biti vidite sve samplove koji su pojedinačno, ako hoćete koji promijeniti, ili ako hoćete ga vidjeti malo bliže ili malo dalje i tako dalje. Znači, zoomirati, povećati i smanjiti i tako dalje. Imamo lupove, znači gdje možemo lupirati, ako se radi o tome da hoćemo lupirati zvuk. Sample info, znači koliko sample ima, da vidite, to je na 4400. Ono što sam govorio, klavijatura ne može iznad 4400. Znači, uzmite u obzir da su 16-bitni samplove i da su 4400. Znači, nemojte misliti da klavijatura može imati više od 16-bitnih samplova, znači 24 i tak dalje, jer to ne ide. Znači, ona će ovo automatski spustiti na 4400. I memory info, u biti gdje možete vidjeti stranica koliko u biti imate slobodne memorije i tako dalje. Ovdje vam govori šta? Max i used. Max je ono što može maksimalno imati, a used je ono koliko je iskorišteno. To znači, imate prvo samples. Samples su u biti slotovi. To znači, kad čujete priču o slotovima, kad je barem govorio, onda u biti vidite da radit će se o tome. Znači, maksimum broj slotova, to znači 53.130. To znači, vidite, ove brojeve koji jesu tu, oni mogu ići maksimalno do tog broja koji je 5000 i nešto. Znači, ovo su u biti slotovi u koje se spremaju samplove. A to sve skupa je doslovce ovo prvo. Znači, sad trenutno ima 24.651 sample unutra, a maksimalno može biti 53.130. Sample size je u biti koliko vi pod used, znači ovu stranu gledamo, koliko pod used ste iskoristili, a ovo je koliko imate sve ukupno. Znači, to morate gledati u tom smislu. Preload buffer size je u biti 420 MB, to znači da klavijatura kad se upali, ona postoji taj preload buffer size koji se učita odmah da bi klavijatura bila spremna za rad. Znači, ona ne čita sve zvukove od jedanput, nego 247 MB uzme i tih 247
buffer koristi, znači trenutno. A što vi više učitavate samplova, to se ovaj buffer povećava. Znači, i onda ćete na kraju ispasti, recimo da vam buffer bude, ako učitate full broj slotova, onda će vam buffer skočiti gore i treba će mu više vremena da učitati i da se upali klavijatura. Sample size ili kad se popuni set do kraja, moguće je, čak recimo znači kako je ovdje, ako vidite omjer je znači recimo obzir da je sad trenutno zauzeto 3 GB, a imamo 4. To znači trećina je praktički skinuta i onda praktički ostane nam još gigabajt, ali gledajte koliko samplova smo iskoristili, polovicu samplova, ali još imamo samo 1 gigabajt slobodno. To znači, nekad vam se može dogoditi da očitate kompletnih 4 GB, nećete iskoristiti slotove sve, imat ćete do tu, ali isto tako može biti i obratno. To znači da očitate svih 59.130 samplova, a imate da vam crta recimo dođe do polovice ili čak recimo do nekakvih 2-3 GB, znači tu je negdje. To se isto može dogoditi. Znači uvijek morate pratiti da niste maksimalno zauzeli jedno i drugo. Znači uvijek ćete ih zauzeti ili jedno ili drugo, ali da vam to bude u omjeru, znači praktički da vam ova gornja i donja crta budu u istoj mjeri, znači da bude praktički ova sad tu i onda da srazmjerno popunjavate set. To je u smislu toga. Rekord opcija, ova donja, znači ovdje što je u biti snimanje sempla izvana. To znači, ako je sad gore spojen mikrofon ili radimo nešto sa mikrofonom ili kao što recimo ovdje već imamo gotov sample, imamo mikrofon ili izvor, znači ako ne radimo preko mikrofona. Puno njih je pitalo kao kako se sampla gitara, kako se sampla nešto, kako se samplaju riffovi iz gitare, kako se sampla, znači 1000 stvari. To se u biti radi ovdje. To znači, recimo spojite gitaru gore, onda možete snimati gitaru, stisnite rekord i on će vam snimati u biti taj kanal koji ste iza spojeni naravno u klaviaturu. Ako gledamo mikrofon, onda snimamo s mikrofona. To znači rekord i onda snimamo samplove sa mikrofona. Imat ćete stereo sample i linijski ulaz, to znači ako spojite drugu klaviaturu ili nekakav instrument linijski iza, znači na line in, onda u biti ćete moći snimiti samplove sa tog linijskog ulaza. To znači recimo principa druga klavijatura ili nekakav instrument koji proizvodi recimo samplove kao što je Arturia ili nekakav drugi instrument, nebitno je, znači neki oscilatorski instrument koji može proizvoditi zvuk, on u biti se može preko linijski spojiti ili tako isto kompjuter, znači ako spojite linijski na klavijaturu možete isto tako snimiti ovdje takav zvuk. Znači izlaz iz toga vidite exit i tako dalje. Kažem, evo sad to je za okvirno za sam start, a sljedeći put ću vam pokazati doslovce kako se radi set iznova, znači sa nulte točke kad krećete i kako u biti radite set iz samog početka, znači ne ovaj način da mijenjate set, jer ovo je bilo dosta brzinski i dosta za one koji su stigli poloviti. Međutim, ja ću to snimati tak i tak da vi to se stignete pohvatati sve skupa odvojeno, jer nije samo princip toga što vi u stvari unutra nabacate. Vi trebate vidjeti samplove, multisamplove, znači trebate znati kako sklepati mapu, trebate promjene bubnja znati, trebate znati kako stilovi se ubacuje, znači u praznu klavijaturu, kako u biti njih nekako prije čuti, kako možemo se s time pomoći da u stvari dobijemo s tim nekakav kvalitetni set. U samom ovom startu ja nisam pokazivao, znači pod settings imamo opciju wave, tog početnog izlaznog equalizera koji u biti je bitan za klavijaturu. Isto tako imamo master izlaz, znači kako u biti treba biti master izlaz namješten. Ovo sve skupa nije točno, tako da nemojte gledati na to trenutno. Znači kako se postavlja ovaj znači equalizer. Vidim da je tu već neko čudno gore na ekranu. Znači, stvar je u tome da vi
najbitnija stvar, znači onima koji će si raditi, koji će biti tu zajedno za mnom i raditi sebi set na klavijaturu, trebate znati, znači najbitnija stvar od svega što je u klavijaturi je da vi točno pogodite frekvencijske raspone, inače vam se to neće nikak čuti. Jer je bilo puno pitanja vezano za baseve, za gitare i to zašto se to sve tupo čuje i takve stvari. Znači vi morate znati u samom startu nešto o tome da bi to zvučalo. Najčešće se koriste Dynacord mikseri, Powermate, znači i takve tipove, te kasnije Yamahe i dalje. Ali u samoj osnovi, znači Dynacord je, recimo, što se tiče miksera, dosta visokih tonova prigušuje, zato što ima složeno tako da u biti kompresirate zvukove. Ali kad njega pustite na bilo koju klavijaturu, onda je ona postavka koja je u stvari tvornička i najbolja postavka. Dok recimo, ako gledamo već nekakve drugačije miksere, tipa Yamaha, treba ćete malo se poigrati da bi mogli dobiti takav zvuk kak treba. Jer sve su to instrumenti koji se različito čuju van. I ako mislite da je to nešto sad zavisno od klavijature, malo toga je zavisno. Znači, kad neko kaže meni se to toplije čuje ili meni se to jače čuje, meni je ovako, meni onak. Da, stvar je o tome što je, u stvari vi to namještate u samom equalizeru. Znači, ne vezano za klavijaturu i za samplove koji su unutra. Jer vi samplove možete preko, znači 4 razine postoje od jednog sampla, znači kad 4 equalizera koje su do izlaznog equalizera. Znači, to su 4 ta stepena, to ćemo kasnije pokazati kad vam pokazivao za zvukove kako se rade. Znači, kroz ta 4 stepena vi možete na bas dodati 4 puta po 1 decibel i da ćete na izlazu dobiti zvuk koji je puno jači. Znači, koji ne zavisi više od toga kako se čuje klavijatura. Klavijatura ima svoje zvuke koji su unutra namješteni. Znači, koji imaju svoj decibelni izlaz kakav je. Znači, napravljen nekakvih 80%. Ali recimo, vama je uvijek pušteno tu da se vi po tim igrate. Sad, isto kao i kod kompjutera ili kod Cubase-a, kod nekakvog programa, vi možete regulirati izlaz kakav vi želite. Zato postoje equalizeri. Znači, equalizerska granica, kao što je sad kod ovog smisla, postoje te 3 zone koje jesu, znači da imate ovaj Q, frekvenciju, gain, znači da vi određujete koje frekvencije vi gurate naprijed. A sve frekvencije su sve u zvuku. Znači, kod bubnja, kod basa, točno trebate znati koje frekvencije pikirate da se one jače čuju, da bi to bilo na izlazu kvalitetno. Znači, ja ovo što u stvari pričam, ne pričam bez veze, jer ja točno znam kako to u stvari treba zvučati. Iako u 90% slučajeva zna se dogoditi da slažem zvuk bez da uopšte išta, recimo u oscilatoru baš princip, da mogu složiti 5-6 oscilatora u isto vrijeme, znači i bez da uopće čujem zvuk s kojim radim. Znači doslovce uzmem jedan zvuk i od toga zvuka mogu napraviti 4-5 oscilatora da dobijem nekakav zvuk van koji želim. I onda se u biti to prilagodim na to i da složim automatski i dinamiku i sve skupa. Znači, te stvari, ako znate frekvencijske raspone, ako znate što u stvari trebate napraviti zvuk, onda vam je sve lako u klavijaturi i klavijatura će se čuti onako kako vi hoćete. I možete imati svoj preset, znači da možete spremiti, isto tako je preset za mikrofon, znači isto presetove koje kako je za QS-ove dole i to. Znači, sve ćemo to proći i nadam se da budete zadovoljni sa krajnjim rezultatom kad to zajedno prođemo to sve. Nemam što više u stvari reći za ovaj prvi dio. U stvari imam još nešto. Znači, ovo tu je u biti ta prerada na toj klavijaturi, znači Arsenijević i to. Mislim, svaka čast ljudima koji su to radili. I sve je to ok. Meni se sviđa, stvarno. I pogotovo, recimo, za mene, ja uopće ne znam svirati dugmetaru i to, za učiti i to. Ali stvar je u tome da ovo nema dinamike. To je najveći problem. Znači, kad na klavijaturi pritišćete tipku i na ovoj strani već možete znati.
Znači stavite si jedan zvuk na cijelu klavijaturu i vidjet ćete, znači kad stisnete ovu tu tipku i od početka pa do kraja pritišćete polako, čućete zvuk kak se u biti sve jače i jače čuje. Ali se čuje cijelo vrijeme, znači u tome rasponu, zavisno kakav je velocity, koliko jako udarite tipku, kojom brzinom ju udarite i sve skupa. Kod ovih tu nema nažalost toga, znači to nije složeno, nego je čim dotaknete tipku, ona se čuje maksimalne vrijednosti na 127 i tu onda nemate prednost toga što možete u oscilatoru se igrati sa zvukovima, nego morate zavarati oscilator da on ne shvaća da je ovo dinamika, nego morate stvoriti umjetnu dinamiku, znači sa key zone ili sa key range ili sa velocity, znači igrom ili u LFO unutra, znači da postavite filtere koje treba, onda da možete dobiti nekakvu dinamiku praktički preko toga. Ali to se ne odnosi znači na pritisak tipke, nego se odnosi na zvuk koji je u oscilatoru. Znači on se ponaša doslovce kao što se ponaša onda tipka. I to je onda sasvim drugačija postavka oscilatora. Znači oni koji imaju ovakve prerade na klavijaturi trebaju imati posebno odrađene oscilatore zvuka. Znači da se taj zvuk koji je u biti u klavijaturu, znači u useru napravljen, da već ima u stvari odrađeno te oscilatorske postavke. Znači to je princip koji se radi ovdje, znači isključivo znači ovo su vam evo ti oscilatori, znači princip kao što je ovdje vidite ima više oscilatora. Isto tako se znači radi i sa dinamika, znači za ovakav slučaj kao što je tu kod Arsenijevića, znači i to mora doslovce biti sve odrađeno da bi to funkcioniralo. Ali kažem, to je lažni osjećaj dinamike, tako bih rekao, da. Znači nije kao kod tipke. To bilo sve za sad. Vidjet ćemo se uskoro, znači u sljedećem videu, i hvala lijepo što ste bili tu. Sljedeći put budite obavezno jer ćemo raditi kako igru sa samplovima, kako se briše iz rama, kako se ubacuje RAM i tak dalje i tak dalje. Znači idemo sljedeći video. Lijepi pozdrav.